Dobar dan, veliki pozdrav svima. Moje ime je Marije, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ću vam u današnjoj temi reći, biti će kako ćete na prirodan način se liječiti i zapravo riješiti prhut ili onog dijela problema sa samim vlasištem, dakle tjemena na samom kosi i na naravno samoj glavi. Svrbež vlasišta i upravo perutanje glavni su znakovi ovoga stanja, gdje se čak razmišlja da oko do 50% ljudi imaju ovih problema. I ono što se događa, najčešće nedostatak određenih prehrambenih dakle sastojaka u vašem organizmu može uzrokovati ovo stanje, a puno puta određene bakterijske i gljivične infekcije uzrokuju ovu vrstu problematike. Ovo što se događa, upravo se javlja suha koža, seborojični dermatitis, mogu biti osjetljivosti na proizvode za kosu i kažem, određene vrsta prije svega bude vezan uz nutrijente koji vam nedostaju i određene vrste bakterijske i gljivične infekcije. Zato ću vam dati jednostavan način kako ćete vi možda u roku tjedan dana se riješiti same prhuti. Ukoliko ste prvi puta na YouTube kanalu Aura Centra i želite redovito primati informacije koje se tiču zdravlja, liječenja i rehabilitacije, molim vas ovdje dole ispod videozapisa, pretplatite se na naš YouTube kanal. I prije svega što vam želim reći, ono što bi trebali napraviti je jedan, recimo, miks ili jednu mješavinu sljedećih sastojaka. Prvo što ćete mi uzeti bit će nekoliko kapi origanovog ulja. Dalje što ćemo uzeti bit će jedna mala kašičica lanenoga ulja i dobro pomiješati. Ono što se događa upravo, ovo samo laneno ulje sadrži esencijalne masne kiseline koje će onu ljuskavu kožu dakle promijeniti na onaj zdravi dio na pravilan način, i ono što dobivamo sa origanovim uljem, dobivamo antigljivično i antibakterijsko djelovanje, što smo rekli da želimo djelovati ukoliko imamo ovu vrstu problematike na samom vlasištu. Ono što ću vam preporučiti nakon tuširanja, zapravo i pranja kose, ovu malu mješavinu nanesite na samo vlasište i držite tamo, i recimo to možete raditi svaki dan kroz jedno tjedan dana i vjerojatno će se u potpunosti riješiti vaša problematika sa samim prhutima. Dakle, tu ćemo riješiti onaj dio na prirodan način bakterijskih i gljivičnih infekcija i istovremeno ćemo dati one zdrave nutrijente što se tiču samog vlasišta. Ono što bi još trebali, što isto vam je preporuka, ove vrste lanenog ulja i origana ulja možete koristiti kao dodaci prehrani ili suplementi direktno u usta, oralno ih uzimati, to mi isto preporuka, još ćemo se brže riješiti ove problematike. Mogu vam još preporučiti da redovito uzimate upravo prehrambeni kvasac. Prehrambeni kvasac vam je veliki izvor vitamina B i moguće da ljudi koji imaju ovu problematiku imaju nedostatak vitamina, specijalno B2 i vitamina B6. I upravo ćete u ovom prehrambenom kvascu imati ove vitamine. Dodajte još obavezno vitamin D i cink, i vi kad bi ovu svu problematiku na ovaj način rješavali, jer onda ćete izuzetno brzo se riješiti ove same problematike, naravno sa samim prhutima ili prhuti na samoj kosi, na jednostavan i prirodan način. A svi moji dragi pratitelji preko društvenih mreža, ukoliko imate bilo koju bolest koja se tiču fizikalne terapije i rehabilitacije i želite stručno vođeno medicinsko liječenje, kontaktirajte naš Aura Centar, dođite kod mene u ordinaciju i ja ću se potruditi izliječiti vaša oboljenja. Hvala lijepo što me pratite do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.